Dobar dan narode, imamo breaking news, imamo jako važne vijesti. Kaže, danas smo saslušavali svjedoka koji je član uprave Hypo banke bio, svašta smo ga pitali, tako da svašta vam to odgovarao, ali ovo je suština današnjeg svjedočenja. Na poseban upit tužitelja da li odredba članka 6 koji je pročitan svjedoku bio bitan za sklapanje ugovora, on kaže da, a članak 6 glasi: banka je ovlaštena u slučaju promjene situacije na tržištu izvršiti promjenu kamatne stope sukladno odluci svojim potpisom izjavio da je suglasan prihvaća primjenu odluke kasnije izmjene dopune. Dakle, ovaj članak 6 je već utvrđen ništetnim, pa ja mislim u jedno 10 ili 20 tisuća sudskih presuda. Međutim, nitko nije pitao da li je bilo bitno to za sklapanje ugovora i s time su ugovori ništetni u cijelosti i ja mislim da sam ja svoju dužnost i prema vama i prema sebi i prema svim našim budućim obavio i da ovo je sad stvar samo tehnike, tako da kažem, malo sam umoran, bježim dalje na put, ali kiša vani pada određeno vrijeme, ali ja sam jako zadovoljan i sretno svima. Bilo je jako dobro, jest da je trebalo svjedočenje 2,5 sata, ali dobro, ok. Eto ga, poslije ću vam dati cijeli zapisnik, sad naprosto ne stignem jer dalje na put, ali čujemo se.